Tijekom ovog vremena radilo se na izradi novog strateškog okvira, a trenutna radna skupina oformljena je prošle godine. Kako je do sada tekao taj proces, koja su očekivanja civilnog društva, a koja nadležnih institucija od tog procesa, kako vidimo budućnost prostora za djelovanje civilnog društva u Hrvatskoj, koje bi ciljeve i mjere nacionalni plan trebao sadržavati i koji su izazovi i ograničenja na tom putu, to su samo neke od tema koje danas otvaramo. Pozdravljam naše goste na okruglom stolu, Nemanja Relić, ovlašten za obavljanje podskupine, da možemo i dalje raditi na tim prijedlozima koji su, kažem, bili rezultat trodnevnog sastanka u Zadru. Što se tiče nekakvog konačnog datuma, kraja, s tim ne želite izlaziti javno? Mi smo predstavili hodogram aktivnosti na toj radnoj skupini u hotelu Dubrovnik i prema hodogramu aktivnosti plan za donošenje strateškog dokumenta je u svibnju 2020. Što se tiče vlade, pretpostavljam da većina okupljenih ovdje zna da je vlada u veljači prošle godine donijela odluku o pokretanju izrade nacionalnog plana. Znači, što sa strane vlade je, ajmo to tako reći, dio obaveza ispunjen, sada je naravno na nadležnom tijelu i na svima uključenom u proces da se taj dokument i danas. Ste vi zadovoljni kako teče taj proces? Pa kažem, mislim da naravno da nitko ovdje ne može biti sretan i zadovoljan što dokument nije donesen. Ured potpredsjednice kao takav ima nekakvu koordinacijsku ulogu u pogledu područja ljudskih prava i društvene djelatnosti. Kažem, tu imamo određene poteškoće trenutno sa više strateških dokumenata, među njima je nacionalni plan za civilno društvo. Sigurno da ohrabruje činjenica da se počelo intenzivnije raditi na dokumentu i vjerujemo da očekujemo da će se taj dokument i donijeti